Koliko traži još Brodosplit novca, ono, koliki iznos u postotku za realizaciju posla? Za sada je to prerano sve govoriti. Ono što je ključno, biti otvoreni su komunikacijski kanali. Otvorena je daljna suradnja, želja i volja postoji s obje strane da se taj projekat završi. Sješa se i dalje će službe koji su zato zadužene sjesti i dalje pregovarati. Već ovaj tjedan, idući tjedan, nastavljamo sa pregovorima i cijelim projektom prema njegovoj realizaciji. Kako komentirate da je Brodosplit se registrirao kao vlasnik tih brodova, država je platila 70%? Na odgovore, na pitanje ovom trenutku nećemo odgovoriti. Sastanak je bio toliko da sam u nekoliko navrata se naježio, zato što smo prvi puta imamo jedan razgovor u zadnje vrijeme što se događalo, da je na korist Hrvatske, na korist našeg obrambenog sustava i sve skupa što se tiče nas kao Brodosplita, što sam apsolutno imao pred cijelim narodom kažem, da ćemo apsolutno sve skupa da što prije, što kvalitetnije, što brže, što jeftinije napravimo brodove i završamo ih na konci.